Gospodine Kamenjarin, ovih 2 dana ste prisutni tu u Makedoniji kao čovjek koji se dugo bavi sa problemima srednjoškolaca ili mladih koji su smješteni u domovima u Hrvatsku. Kako ćete iskustvo prenijeti vašim kolegama u Makedoniji? Nastojat ćemo prenijeti sve ono dobro i pozitivno što mi ostvarujemo ili što nastojimo da ostvarimo tijekom ovih godina u odnosima učenika i odgajatelja i svih zaposlenika i u materijalnom i u financijskom i psihološkom, psihičkom aspektu života u tom. Vi ste ravnatelj isto tako, osim što ste predsjednik udruženja, ravnatelj jednog doma u Splitu. Koliki je to taj dom? Koliko to imate srednjoškolaca i šta se radi kod vas? Šta se radi? Najprije o domu. Dom je veliki, drugi po veličini u Hrvatskoj. Imamo kapacitet od 519 kreveta. Doduše, kapacitet popunjava zadnjih 15 godina 300 učenika, na ostala slobodna mjesta idu studenti. Po odluci ministarstva, naše ministarstvo ne može pratiti da budu slobodni kapaciteti, onda svi učenički domovi u Republici Hrvatskoj moraju primiti studente na slobodna mjesta ukoliko nema upisa učenika. Tako da smo mi ogroman dom sa 519, ja kažem, duša koji moraju živjeti zajedno, skupa i sve to mora funkcionirati. Znači imate djecu od 14 do 24 godine, od učenika, studentica, studenata. Mi nismo građeni kao dom, klasičan dom, mi smo jedna velika zgrada od 9 katova i na tih 9 katova razmješteno je 172 sobe i sve su nam trokrevetne i tu su smješteni naši učenici i studenti. Griža je kompletna, 24 časovna za sve učenike i studente koji su smješteni. Šta se sve radi u domu? A mi smo, najbolju definiciju doma je dao naše ministarstvo. Napisali su jednu krasnu rečenicu da smo mi potpora roditeljima da učenici ostvare najbolje šta mogu u svome obrazovanju. Znači mi smo tu da im pomognemo u svemu kako bi njihov rezultat na kraju školovanja ili tijekom školovanja bio najbolji. Nisu svi odlikaši, nisu svi loši učenici, ali iz svih moramo izvući ono najbolje. Odnosno moramo im pomoći u njihovom odrastanju, njihovom sazrijevanju, njihovom završavanju obrazovanja. Sa studentima je malo drugačije jer oni su već odrasle osobe, punoljetni, njima smo samo potpora u njihovom studiranju. Ovim prvima nekako kao drugi roditelji? Ja to ne volim potrebiti riječ roditelji jer dom ne želi preuzimati obveze roditelja. Mi smo im pomoć, mi smo im suport, mi smo im velika podrška u svemu, ali oni moraju odraditi svoje roditeljske obveze. Mi nećemo zamijeniti roditelje u onome smislu roditeljstva, nego kao njihova desna ruka. U njihovom... Niste prvi put, rekli ste vi, u Makedoniji, ne. Ali da li ste prvi put u Velesu? U Velesu prvi put. Koji je taj prvi utisak? Jeste nešto vidjeli? Super, priroda super. Grad još nismo posjetili, grad ćemo sutra posjetiti, ali evo ovdje gdje smo se danas okupili po prvi put je bez riječi. Doći ćete opet? Normalno. Hvala lijepo.